I svađe među đacima nisu neobičajene u našoj praksi. Međutim, da se u jedan takav slučaj umješa stariji čovjek i pretuče đaka u krugu škole, do sad nije zabilježeno. U osnovnoj školi Gazazna Mojmilu nisu htjeli govoriti za našu televiziju. O slučaju premlaćivanja dječaka nisu informirali ni nadležno ministarstvo. U krugu osnovne škole Gazazna Mojmilu, u kojoj nastavu pohađaju djeca bez jednog ili oba roditelja, stariji muškarac brutalno je pretukao 10-godišnjeg dječaka, a sve mu je prethodila tuča dva učenika. Sinoć oko 8 sati nama je dovedeno dijete 2000. godište, inicijala BB u pratnji majke. Majka nam je navela da je dijete u toku dana pretučeno od neke nama nepoznate osobe. Dijete je bilo vidno u stanju šoka i stresa, urađena kompletna dijagnostika, on je imao udarce u glavu, u vrat i po cijelom tijelu. Čovjek je vidio šakom ga udario, kako ga ovdje udario, u njeg je grlo zatvoreno skroz, a ovdje se udario neki ćošak. Tako da dijete ni priča ništa, sinoć je doktorima pisao. Dječak je i dalje u stanju teškog šoka i od jučer ne govori. Iz bolnice su mu preporučene obavezne posjete neuropsihijatru i psihologu. Roditelji dječaka su očajni jer nadležni iz škole ne žele ništa poduzeti. Iz neslužbenih izvora saznajemo da ovo nije prvi put da se ovakve stvari dešavaju u toj školi jer su i ranije zabilježeni slučajevi maltretiranja djece u krugu škole. Jedan od direktora škole rekao nam je da ovo nije ništa strašno i da ne razumije zašto se stvara tolika buka, ali pred kameru niko od predstavnika škole nije htio. Cijeli slučaj nije prijavljen ni resorno ministarstvo obrazovanja, koje je za ovaj događaj saznalo od naše ekipe. Očekujemo da nas hitno o tome direktor izvijesti. Pokušali smo stupiti telefonom u vezu s njim, no nismo uspjeli. Proslijedili smo faks i očekujemo veoma brzi odgovor. U krugu škole danas su čak pokušali spriječiti ulazak policije i novinara, ali policija ipak radi na rasvjetljavanju ovog slučaja. Istraga će pokazati šta se stvarno dogodilo, kao i razloge zbog kojih škola pokušava zataškati slučaj.